Gospođa Oksana Hegediš, prvi put ste u Prokulturinoj kući jezika i kulture Peristil. Kako se osjećate, evo, povodom vaše izložbe? Prekrasno osjećajem se, sviđa mi se sve je lijepi, prekrasni ljudi, prekrasne emocije. Vaše slike ovdje donijele su Hrvatsku i Ukrajinu zajedno. Predstavljate ih kroz majke i očekujete sretnu budućnost. Vi danas živite u Hrvatskoj, kako se tu osjećate? U Hrvatskoj sebe prekrasno osjećam, uljubila se u hrvatsku zemlju, ona je izuzetna za mene, ona je prekrasna priroda, sunce, more, dobri ljudi hrvatski, puno mi se sviđa sve. A ovaj kolorit na vašim slikama, je li to kolorit i Hrvatske i Ukrajine ili je to onaj koji ste našli ovdje na našem moru? Kolorit Hrvatske crveni je sinji u flagu hrvatskom, a pašska čipka to je dala na sretnoj Hrvatije, a ukrajinski kolorit isto je na ukrajinskom zastave, crveni, žute, zlate žito, zlata pšenica, plave nebo. I lijepe žene. Da, i lijepe žene, da. Gospodin Vasil Kirilić, veleposlanik Republike Ukrajine u Hrvatskoj, dobro nam došli. Hvala na vašoj posjeti ovdje u Prokulturinoj kući jezika i kulture. Kako vam je biti u Splitu? Nažalost, ja sam za prvi put u Splitu, ali čini mi se da uvijek sam bio u Splitu, jer Split je središte kulture, središte svijeta, na samo Hrvatski. I mi smo sad u srcu kulture svijeta. Hvala vam lijepa. Dijelimo vaše mišljenje i sve aktivnosti naše ovdje imaju za cilj predstaviti i hrvatsku kulturu našim sugrađanima, ali i kulture prijateljskih zemalja, one koje evo večeras predstavljamo u ovoj prekrasnoj izložbi. Mala zajednica Ukrajinaca u Splitu je vrlo aktivna, ne samo u Splitu, nego u Dalmaciji i u Hrvatskoj, i čini se da ćemo mi vidjeti još puno projekata kulturnih iz Ukrajine. Jel nam nešto spremate? Nadamo se i radimo na tome da bit će više još kulturnih projekata. Ima veliki potencijal i Ukrajinaca ovdje u Hrvatskoj i ne samo. Imamo dobru komunikaciju s Ukrajincima i u Ukrajini, tako da planiramo velike događaje da održimo iduću godinu i isto još do kraja godine ovdje u Hrvatskoj. Mi ćemo dio tih događanja očekivati i u Splitu. Planiramo i za Split. A s naše strane imamo već pozive u ukrajinske galerije i predstaviti hrvatsku kulturu u Ukrajini, tako da se nadamo da će doći i takvi trenuci. Dobrodošli, a sad koristim ovu priliku zahvaliti vama na ovoj veličanstvenoj mogućnosti održati danas ovu izložbu i ne samo danas. Čini mi se da to je prvi korak za našu suradnju na području kulture. Velika je čast večeras imate ovdje jednu cijelu malu zajednicu Ukrajine u Dalmaciji i u Hrvatskoj, predvođenu prije svega umjetnicom koju ovdje predstavljamo, a to je gospođa Oksana Hegediš, koja živi u Ražnju zapravo i koja se predstavlja polu Hrvaticom, polu Ukrajinkom. Posebnu čast ukazao nam je veleposlanik Republike Hrvatske i prema najavama ovo je tek početak lijepe suradnje i predstavljanja Ukrajine u Splitu, ali nadamo se i hrvatskih umjetnika u Ukrajini. Gospođa Tatjana Pavljuk, naša sugrađanka zadnjih nekoliko godina, živite i radite u Splitu i na Čiovu i zahvaljujući vama došli smo u kontakt i sa gospođom Oksanom Hegediš.
Od kad pratite gospođe Oksane umjetnosti i kakav je vaš doživljaj njene umjetnosti? Tako, hvala vam puno na pitanju. Ja sam već dugo tu, osjećam sebe skoro Hrvatica. Za 1 godinu mogu tražiti hrvatsko državljanstvo, već 7 godina sam tu. Inače sam sa Kijeva, sa Velegrada, sa Ukrajine. Oksana je sa Lavova, to je zapadna Ukrajina, u kojoj upravo nisam nikad bila dok sam nisu srela Oksanu. A Oksanu sam upoznala u Hrvatskoj. Kad vidjela njezine slike, a ja jako težim do umjetnini, imam djeca meni isto male umjetnici, oni pohađaju apsolutno svi tečajevi šta postoji u Splitu za umjetnost i vidjela Oksanine slike, zato što puno svugdje mi bili, u Belvederu svugdje i ja sam naježila se. Ja ne mogla vjerovati da ovako postaje skromna Ukrajinka koja samo crta te slike zato što ima duševnu potrebu. Njoj duša, ona kaže ujutro moraš to naslikati što si sanjala noćas. I bila sam na kavi, samo pomagala njoj u svi papiri, radimo smo zajedno. I vidjela ti slike i kažem Oksana, zašto vi to kad se nacrtate složite sebi u odstavu? A gospođa Oksana kaže, pa eto, ja samo volim to raditi, nije za prodaju, ne radim to komercijalno, nije cilj meni prodati, nego hoću to raditi. Ja kažem, Oksana, svijet mora vidjeti te slike, i tako smo tu. Svijet će vidjeti slike, evo ga, ovdje u Splitu sada do 13.10.